Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Gradska špica u kojoj ćemo nakon brojnih prosvjeda i javnih akcija ugostiti udruge Pravo na grad i Zelena akcija. Moji današnji gosti su Teodor Celakovski i Marko Košak. Gospodo, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Gradska špica. Dobar dan. Evo već, vaše udruge su dosta aktivne u javnosti. Zadnja vaša akcija održana je upravo jučer, prije početka same sjednice Gradske skupštine. Tražili ste od gradskih zastupnika da ne podrže gradski proračun za 2017. godinu. Zašto? Pa, htjeli smo pokazati da grad na čelu sa Milanom Bandićem već 16 godina troši naše resurse. Potrošeno je kumulativno iz gradskog proračuna i holdinga preko 150 milijardi kuna, a da nije bila, da se nije postigla nikakva bitna investicija u ključnu infrastrukturu grada Zagreba. Ako se sjećate, imali smo i akciju u kojoj smo pokazali da gospodarenjem otpadom, infrastruktura za gospodarenje otpadom nije na razini. Potrebno je za grad Zagreb da bacamo velike iznose novca na Jakuševac i mi smo zapravo htjeli pokazati da ne trebamo dati još jedan proračun Milanu Bandiću, jer ni ovaj taj prijedlog proračun nije pokazivao smjer u kom se ti bitni infrastrukturni problemi grada Zagreba rješavaju. I to je zaista žalosno, jer očito je da u gradu Zagrebu već godinama ne postoji opozicija. Postoje zapravo politički klijentelizam, postoji to nekakvo dogovaranje oko sitnih interesa, a prodavanje magle oko zapravo razvoja grada. Samo se priča o nekim projektima, onda se ti projekti nekad i stave u proračun, ali onda taj proračun u rebalansu nestane tih projekata. Žičara je tako jedan od primjera. Sad je ponovo tema žičara. U svakom slučaju, kao izgradnja žičara, investicija u taj projekt. Znači, jako puno manipulacije sa temom proračuna, jako puno sitnih političkih igara i mi vidimo da u gradu Zagrebu većina političkih opcija služi kao jedna interesna grupacija koju predvodi Milan Bandić. Dakle, nije tu Milan Bandić problem. Problem su političke stranke u Hrvatskoj, a ovdje se vidi i konkretno u Zagrebu. I zaista, nakon 150 milijardi potrošenih kuna, da mi nemamo riješeno pitanje otpada, da je pitanje vodoopskrbe, mreže vodoopskrbne koja je u lošem stanju, koja, kao što znamo, propušta iznimne količine vode. Čak negdje i 50%. Da, znači mi imamo tu jedan ozbiljan problem, a zapravo se igraju sitne političke igrice. I mi smo tražili zastupnike, nismo vjerovali da će oni dići ruku protiv proračuna, ali htjeli smo dati do znanja da su oni zapravo u jednoj igri koja ne mari za ključna pitanja i ključne probleme grada Zagreba. I to je zaista zabrinjavajuće. Proračun je prošao, podržao ga je gradski HDZ koji su, eto, prihvaćeni su njihovi amandmani, teški nekakvih 200 milijuna kuna. Oni su rekli da ti amandmani njihovi služit će da nekako Bandića drže pod kontrolom i da se njegova obećanja ispune. Jedna od tih obećanja su žičara i denivelacija Remetinečkog rotora. A gledajte, mi zaista trebamo govoriti, sumirati koja je to vizija grada koju ovakva gradska uprava s ovakvim političkim strankama koje su zapravo u dilu sa Milanom Bandićem. Ne treba sad tu, je li to HDZ, je li to SDP, je li to HNS. Oni zapravo, kad pogledate zadnjih 16 godina, su vrlo dobro poslužili za tu jednu politiku koja nema vizije, koja nema strateških opredjeljenja, koja na početku je odradila neke bitne projekte na periferiji grada, ali zadnjih 7 do 10 godina zaista se pokazuje da je to jedna sitna trgovačka politika u kojoj, kažem, svi sudjeluju. Dakle, da nije HDZ bio, bio bi HSLS, da nije HSLS, bio bi SDP, možda ne cijeli SDP, ali uvijek se u gradskoj skupini, mi to iskustvo imamo još od Cvjetnog trga,
uvijek se u gradskoj skupštini za taj klijentelizam Milana Bandića nađe dovoljno ruku. Iduće godine u svibnju su lokalni izbori. Stvari se mogu promijeniti. Imamo i kandidatkinje koje Anku Mrak-Taritaš i Sandru Švaljek koje nekako obećavaju da će voditi transparentnije gradsku upravu. Meni se, nažalost, čini da nuđenje transparentnosti od onih koji su htjeli sudjelovati u netransparentnom upravljanju kao dogradonačelnici, kao politički partneri u vladanju gradom, HNS je neko vrijeme to isto tako radio, jednostavno Milan Bandić njih sve mijenja, a oni se nude i oni su uvijek, neko je uvijek na raspolaganju. Jer očito Milan Bandić vrlo dobro zadovoljava te specifične interese. Da, ovi kandidati pokazuju ambiciju da vode transparentnije grad. Međutim, nama treba vođenje grada koje više uključuje građane, koje ne razmišlja o građanima kao stoci sitnog zuba ili kao onima kojima će pred izbore dobaciti 100 kuna, nego o stvarnim dionicima procesa upravljanja gradom. Jer ovdje je deviza kao dali ste mi mandat, 4 godine radim što hoću. Primjer Savice je izvrstan primjer toga da Milana Bandića ne interesira što građani misle. Tamo i većina, to je anketa pokazala, neovisna većina katolika tamo u kvartu u Savici ne želi crkvu na tom mjestu. U samom parku. Tako da, sad ovi kandidati, da se vratim na pitanje, ovi kandidati zaista pokazuju neku ambiciju da rade drukčije. Međutim, oni će se još mora dokazati. Sve ove teme o kojima mi govorimo, kod njih su prisutne u tragovima, recimo to tako. Prisutne su kao nekakav element predizbornog folklora za sada. Mi očekujemo da vidimo pravu bitku oko grada. Evo, sami ste spomenuli, jedan od gorućih problema u gradu Zagrebu je uistinu pitanje otpada. Na taj ste problem zajedničkim snagama upozorili jednom inovativnom prosvjednom akcijom ispred gradske uprave, pa predlažem da pogledamo prilog kolegice Josipe Ban. Nešto više od 155 milijuna kuna iz platnenih vreća bacili su prosvjednici iz prava na grad i zelene akcije ispred gradske uprave. Toliko naime izračunali su grad godišnje baci na odlagalište na Jakuševcu, a sve jer Milan Bandić i gradska vlast već 16 godina nisu u stanju riješiti problem otpada te osigurati efikasni sustav odvojenog prikupljanja otpada. Mi imamo gradonačelnika koji je vizionar adventskih lampica i šatora na trgovima. On je velebni strateg izgradnje fontana, on je veliki taktičar rasipanja našeg novca. Međutim, zadnjih 16 godina nije riješio ni jedan supstancijalni problem upravljanja resursima grada Zagreba. A da se može bolje, najbolje pokazuje primjer Ljubljane koja grabi naprijed dok Zagreb tapka u mjestu po pitanju otpada. Prije 10 godina Zagreb i Ljubljana imali su jednako loš sustav gospodarenja otpadom. Razlika je samo u tome što se Zagreb nije pomakao s mjesta. Ljubljana je u istoj toj analizi Europske komisije proglašena najboljim europskim glavnim gradom u gospodarenju otpadom i u odvajanju otpadom i one odvajaju preko 60%. Zagreb je na tih sramotnih 1%. Zbog lošeg sustava godišnje Zagreb baci puste milijune umjesto da iste zarađuje, upozoravaju akteri prosvjeda ispred gradske uprave. Analizom sustava došli su do frapantnih podataka. Sve skupa kad se zbroji, ukupno preko 156 milijuna kuna u 2014. godini. Dakle, to znači dnevno oko 425 tisuća kuna. Toliko novaca će danas biti bačeno na Jakuševac, toliko će biti sutra, toliko se baca svaki dan. U zadnjih par godina svjedočimo dodatnom ubrzanju prodaja magle. Dakle, gradonačelnik simulira da se u Zagrebu nešto događa. Zagreb stoji, trune, kao što smo rekli, smeće mu je
doslovno, ali i simbolički do grla. Odvojeno prikupljanje jedino je rješenje za Zagreb, osim što pravo rješenje već godinama ne nudi Bandić ništa boljim, prosvjednici ne ocjenjuju niti rješenja njegovih protukandidata za gradonačelničku funkciju. Prosvjed nije bio prijavljen, što prema zakonu nije niti trebao. Policija je svejedno izašla na teren, a sve posnimio i šef zagrebačkih komunalnih redara, koji bi jedini zbog bacanja papira mogao tražiti odgovornost od organizatora. Evo, grad nikako da krenu rješavanje problema otpadom. Odgovornost se prebacuje s grada na državu, a država prebacuje na grad. Gospodarenje otpadom u Zagrebu je jedan od gorućih, ne samo okolišnih, već i društvenih problema. I dobar je primjer kako gradska vlast ne vodi brigu o javnom interesu i o zaštiti okoliša. Znači, jednostavno ne postoji dovoljno političke volje da se sustav unaprijedi. Vidjeli ste i u prilogu da postoje gradovi čak i u blizini koji odvajaju vrlo velike količine otpada i recikliraju. Zagreb bi vrlo jednostavno mogao te primjere iskoristiti i unaprijediti svoj sustav, međutim on to ne čini. Ovom akcijom prikazali smo financijski aspekt lošeg gospodarenja otpadom. Znači, vidjeli ste da se godišnje oko 150 milijuna kuna baci na odlagalište Jakuševac. Znači, to su vrijedne sirovine, plastika, papir, metal, staklo, tekstil. To se moglo prodati na tržištu recikliranja. Ti novci mogli su se zaraditi i uložiti u novu infrastrukturu i u poboljšanje kvalitete života građana Zagreba. Međutim, evo, osim takvog lošeg postupanja sa odlaganjem otpada, također gradska vlast godinama ne unapređuje niti sustav naplate odvoza otpada. Građani danas u Zagrebu plaćaju nezakonite mjesečne račune, što je nedavno potvrdio i Upravni sud. Građani konstantno nama dojavljuju da su ogorčeni takvim postupanjem gradskih vlasti koje se dešava punih 16 godina u mandatu gradonačelnika Bandića. Znači, cijeli sustav gospodarenja otpadom u Zagrebu treba iz temelja unaprijediti, jer kao što ste vidjeli, izvješća Europske komisije ukazuju na to da smo zapravo najgora metropola u EU. Sve što grad govori da zapravo unaprijeđuje u sustavu gospodarenja otpadom je stvaranje nekakvog privida da se nešto radi. Međutim, to su često predizborni potezi, paušalni potezi koji ne donose dugoročnog efekta i koji se vrlo često pokazuju krivim vrlo brzo. Najčešće što grad govori je da oni planiraju riješiti taj otpad, no da eto, država zbog nedonošenja plana gospodarenja otpada na nacionalnoj razini, njima su ruke vezane. To je vrlo, vrlo jednostavno prebacivanje odgovornosti na nacionalnu razinu. Naravno, potrebno je donijeti nacionalni plan gospodarenja otpadom, međutim, vi imate gradove i općine u Hrvatskoj koje su i bez tog plana unaprijedile svoje sustave. Primjerice, u Međimurju imate niz općina i gradova koji su već sad među najboljim europskim praksama u gospodarenju otpadom. Tako da nije istina da se bez nacionalnog plana ne može unaprijediti sustav. Potrebno je samo malo političke volje, samo malo slušati građane što im govore i unaprijediti sustav. Međutim, u Zagrebu ono što koči sustav gospodarenja otpadom je planiranje megalomanske spalionice otpada. Znači, grad želi napraviti spalionicu koja bi taj otpad uništavala zapravo, tu vrijednu sirovinu iz koje se moglo zapravo zaraditi. I opet bi se stvarao novi trošak za građane, zato što je spalionica jako skupo postrojenje i opet treba plaćati zbrinjavanje opasnog otpada koji nastaje nakon spaljivanja. Tako da, to su sve različite političke igre zbog čega se sustav ne unaprijeđuje, a nije tako komplicirano kako vlasti tvrde da je komplicirano unaprijediti sustav. Što se tiče ovoga mehaničkog, odnosno termičkog obrade otpada, prvo je bilo termičko, znači da se radi spalionica, onda su nekako odustali od toga i onda je krenulo na mehaničko zbrinjavanje otpada. No evo, kao što ste rekli, u zadnje vrijeme se opet nekako aktualizirala ta termička obrada otpada. Da, gradonačelnik Bandić je na primjeru spalionice pokazao svoju prevrtljivost. Znači, on je početkom ove godine rekao da Zagreb odustaje od spalionice otpada, da bi ju potom u lipnju stavio u generalni urbanistički plan. Znači, to je vrlo očigledno zavaravanje građana i zapravo radi se uvijek nešto iza leđa. Primjerice, ukinut je i status vodozaštitne zone u Resniku samo za potrebe izgradnje spalionice. Znači, radi se stvari koje su vrlo štetne i po okoliš i po građane. Što se tiče gospodarenja otpadom,
u svijetu se pokazalo da je jedini pravilan sustav, sustav odvajanja od vrata do vrata, znači pravedna naplata otpada prema stvarno proizvedenoj količini. Danas građani plaćaju račune kako im je grad proizvoljno nametnuo mjesečne račune i naravno da nisu motivirani na odvajanje. Naravno da se stvaraju vrlo velike količine miješanog otpada koje je gradonačelnik htio onda potom trpati u veliku spalionicu otpada, koja je i dalje, kažem, aktualna, iako su rekli da su odustali od nje, međutim, eto, vidimo da nisu. Imate vi što ti odmah dodati? Spaljivanje otpada je zapravo pokazatelj da se grad prema vrijednom resursu otpadu ponaša kao prema smeću. I to je samo jedan simptom ukupnog pristupa u gradu, gradske uprave, na čelu s Milanom Bandićem, prema resursima. Dakle, to je jedno bahato, neodgovorno, jalovo upravljanje resursima, a ovdje se vidi da je i rasipno. Dakle, bacati preko 155 milijuna kuna godišnje novca na Jakuševac je zaista svinjarija prvog reda. Dakle, ovdje smo mi htjeli pokazati da nisu samo okolišni aspekti problematični, da nije samo problem da tamo jedan dio Zagreba u kojem i sam živim ga vrlo često zaudara, vrlo intenzivno, što je bitno smanjivanje kvalitete života, a i dugoročno zapravo dovođenje u pitanje vrijednosti i nekretnina tamo i tako dalje. Znači, mi imamo jednu vlast koja zapravo neke bitne, ključne probleme nije u stanju riješiti u Zagrebu, a već je tu 16 godina. Moramo tu biti na čistu. Tako da, mislim da dok je ovakve uprave, te stvari se neće riješiti na adekvatan način, jer ako krenemo spaljivati to, znači ne samo okolišni troškovi, nego ponovo, ok, radit ćemo akcije spaljivanja tog novca, simboličke akcije, jer ovoga je očito da, to nije samo da nema pameti u gradskoj upravi, tu nema političke volje, dijelom su stvari i sva aljkavost, ali znači velike poduhvate, ne glumljenje velikih projekata koje se medijski napumpavaju i tako dalje, nego stvarne infrastrukturne zadatosti grada se ne rješavaju. Dakle, veliki problemi se ne rješavaju. Vi znate da smo mi čak se i zadužili na londonskoj sa dionicama na londonskoj burzi u svrhu popravka naše vodoopskrbne mreže. Taj novac je nenamjenski potrošen i nije popravljen taj vodoopskrbni sustav. I mi sada imamo situaciju u kojoj se spominje da će se sada nešto krenuti u tom smjeru. Međutim, tu se vidi slabašnost te vlasti. Veliki gospodar Zagreba zapravo se pokazuje kao vrlo mali kad se uzme tih 16 godina, osim nekoliko infrastrukturnih projekata, tu se vidi da se nije napravio bitan pomak u razvoju grada i mislim da će u tom smislu Milan Bandić biti zapamćen kao dugovječni gradonačelnik, u nekom mjeri kontroverzni s obzirom na afere, ali prije svega onaj koji nije imao viziju za razvoj grada. Kad već smo pričali o ovome da je Zagreb zadnji po izvješću Europske komisije po odvojenom prikupljanju otpada, iz grada kažu kako su za taj problem krivi i sami građani. Pa gradska vlast godinama svaljuje krivicu na same građane, a nije im osigurala infrastrukturu za odvajanje. Znači, to je vrlo, vrlo licemjerno u prvom redu i vrlo bahato što oni svaljuju na građane. S obzirom da građani moraju tražiti po gradu gdje će odvojiti otpad, nisu im dostupni spremnici za odvajanje svih frakcija otpada, a niti im je odvajanje otpada isplativo. Znači, danas građani koji odvajaju plaćaju jednake mjesečne račune kao i oni koji ne odvajaju. To naravno nemotivira na odvajanje, kao ni infrastruktura koja građanima nije blizu, kao i nedostatak bilo kakve kontrole. Znači, ti spremnici koji su na javnoj površini nisu pod nikakvom kontrolom i naravno tamo dolazi do zloupotrebe, do miješanja otpada i slično. Znači, i do otuđenja isto otpada, papira. Da, tako da vrlo je jasno da je postotak odvajanja takav zato što je to realno stanje na terenu, a ne ono što oni žele imputirati da je zapravo
nekakav krivi podatak ili da je krivica na građanima. Građani se vrlo rado odazivaju na nekakve edukacije o otpadu koje mi provodimo, primjerice edukacije kućnog kompostiranja. Mi svake godine dajemo po nekoliko desetaka kompostera građanima i educiramo ih na to, a grad Zagreb godinama nije dao jedan komposter za zbrinjavanje biootpada. To su primjeri da zapravo grad Zagreb nema nikakvu političku volju da unaprijedi sustav, iako je vrlo lako, laganim koracima se mogu pojedini aspekti unaprijediti. Osim otpada, vaše dvije udruge upozoravaju na intervencije u javni prostor. Evo, zadnja što je bila, spomenuli smo već Savicu, ali zadnja što je bila ta nekakva intervencija, bio je terase na Cvjetnom trgu. Pa, šta reći o tom Cvjetnom trgu? Već očito je on privlačan tom investitoru Horvatinčiću i Milanu Bandiću i da, tužno je to. Oni hoće taj... Mislim, generalno je problem u Zagrebu da se javni prostori ne samo da se privatiziraju u smislu da je tamo napravljena rampa, od javnog novca uzet je javni prostor za to, nego se zapravo komercijalizacijom javnih prostora, sužavanjem onih prostora koji ljudima omogućuju da se šetaju, sjede u javnom prostoru, dakle koriste taj javni prostor bez da nešto moraju platiti, da se sužava sve više u centru grada. Vi vidite tamo klupe koje su okružene stolovima i terasama. I lijepo je da ljudi vole sjediti, svi volimo sjediti vani i to je sve i ok da se i ekonomska aktivnost oko toga događa, sve to u redu, samo je pitanje mjere. Ta šatorizacija trgova, to pretvaranje svega ono u veliki, zapravo cjelogodišnji neki vašar, ima svoju pozadinu, a to je da su vrlo netransparentni interesi i veze oko toga kako se to koristi. Dakle, u tom smislu, ta eksploatacija gradskog prostora, pa mislim čak i ovo oko adventa, koliko god da je tu, čak i gradonačelnik sad krenuo s nekom kampanjom na radiostanicama, nekim svojim spotovima u kojima govori da se građane obmanjuje sa temom otpada, da će se doznat prave informacije posle izbora o tome i da je advent prava slika i prilika Zagreba. Ali zaista iza tih adventskih lampica stoji gomila smeća. I u simboličnom i u ovom stvarnom smislu. I na neki način, znate, i taj advent zaista je ono pretvorio se od nečeg što je, da, jedna narodna situacija, pretvorio se u veću, popularniju narodnu situaciju, ali tamo fritule koštaju 20-25 kuna. Znači, ne znam koji si to građani mogu tamo redovito priuštiti. Znači, to je ta komercijalizacija opet isključuje u bitnom jedan dobar dio stanovništva. I, dakle, ništa protiv korištenja javnog prostora i za komercijalne svrhe, ali neka mjera tu treba postojati. Ovdje je to, jednostavno, to guši grad i dakle, svi oni koji žele koristiti javni prostor, a da ne troše, bivaju ovdje isključeni, sve više isključeni. Inače, još je zanimljiva jedna stvar, tamo tu terasu sada, koja je valjda grijana ili ne znam šta, na Cvjetnom trgu, uspjeli smo s onom inicijativom da se onemogući gradnja, ono, gradnja kuće doslovce bila nasred trga. Uspjeli smo u sprječavanju toga kao građani, ali zapravo tamo je narasla neka druga manja terasa, ali izgleda da građani bojkotiraju to. Ja kad god tamo prođem, tamo nema nikoga. Vidio sam čak da je i po internetu se zašto? Zato ne samo što ljudi protestiraju protiv toga, nego zato jer su tamo odlučili staviti cijenu, ne znam, 20 kuna nekog proizvoda koji vrijedi 10. Znači, čini mi se da to na neki način protjerivanje građana iz grada. I bila antireklama. Gospodo, došli smo do kraja emisije. Hvala što ste bili moji gosti. Hvala vam. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve za danas. Gledajte nas idući tjedan i ostanite uz program Mreža TV.